pomoć, sretni smo što su ova kriza, tuga, bombardiranja i smrt napokon završili. Moći ćemo se vratiti obiteljima u Beit Hanun, Gazu i na sjever, te vidjeti članove obitelji koji su još živi. Vratiti se prijašnjem životu. Za povijesni dogovor pomogli su Katar, SAD i Egipat. Sporazum bi danas trebala potvrditi izraelska vlada, a na snagu bi stupio dan uoči inauguracije Donalda Trumpa. U Gazu će dolaziti kamioni humanitarne pomoći. Predsjednik na odlasku Joe Biden u oproštajnom govoru iz Ovalnog ureda upozorio je da se zemlja suočava s oligarsima koji ugrožavaju demokraciju. Među ostalim poželio je uspjeh Trumpovoj administraciji, ali rekao da ni jedan predsjednik ne bi trebao biti imun na zločine počinjene dok je na dužnosti. Želim upozoriti zemlju na neka pitanja koje me jako zabrinjavaju. To je opasna koncentracija moći u rukama vrlo malo iznimno bogatih ljudi. Biće opasnih posljedica ako se njihova zloporaba moći ostavi bez nadzora. Danas se u Americi oblikuje oligarhija ekstremnog bogatstva, moći i utjecaja koja doslovce ugrožava cijelu našu demokraciju, naša osnovna prava i slobode. Vijesti. Najavljen je velik rast cijena. Premijer Andrej Plenković danas se sastaje s trgovcima i proizvođačima jer je više od 50 dobavljača najavilo nova poskupljenja u idućim tjednima. Vlada će se u 13 sati sastati s predstavnicima trgovaca i potrošačkih udruga kako bi utvrdila novi popis proizvoda s ograničenom cijenom. Popis će biti proširen. Ministar Ante Šušnjar i premijer Andrej Plenković. To su sve dominantno proizvodi koji su potrebni za svakodnevno funkcioniranje građana, obitelji i pokušat ćemo uravnotežiti tu košaricu da bude što zdravija i što priuštivija našim građanima. Mi ćemo proširiti mjere proizvoda koji će biti ograničene cijene, a jednako tako veća uloga i državnog inspektorata i Agencije za zaštitu tržišnog natjecanja. Vijesti. Jutro se nastavlja potraga za djevojčicom koja je nestala u rijeci Savi u Zagrebu. Podsjetimo, majka je jučer javila da je s djetetom ušla u rijeku. Zbog mraka, hladnoće i snijega moralo je biti prekinuto intenzivno pretraživanje korita Save između Jadranskog i Jankomirskog mosta kasno sinoć. Da je potraga iznimno teška potvrdio je voditelj ronilačkog tima Zagrebačke javne vatrogasne postrojbe Dražen Palić. Uvjeti su teški, zahtjevni, Sava je dosta brza, dosta veliki vodostaj koji ubrzava tok rijeke Save, tako da bilo je dosta naporno. Imamo svu potrebnu opremu, znači koristili smo skener podvodni, dronove, termalne dronove i naravno reflektore za osvjetljavanje. Sport. Uvjerljivom pobjedom nad Bahreinom 36-22 u Zagrebačkoj areni naši rukometaši otvorili su prvo kolo svoje skupine na svjetskom prvenstvu. Kapetan Domagoj Duvnjak. Iskreno, nisam se nadao da ćemo ovako ući u turnir. Očekivao sam definitivno jednu tvrđu utakmicu, pogotovo u prvom poluvremenu. Ali ono što me veseli da smo ušli stvarno odličnu utakmicu. 6:0 je bila fenomenalna, toliko pokretljiva. Mislim da su dečki spalili noge u prvom poluvremenu. Kao što je prošlo, Kuzma je obranio, dao nam definitivno jednu sigurnost. Zabili smo par lakih golova i odvojili smo se. Mislim da je to bio definitivno ključ današnje pobjede. Sljedeću utakmicu igraju sutra protiv Argentine. Vrijeme. Na Jadranu sunčano, umjerena i jaka bura, podno velebita s olujnim udarima. Drugdje umjereno do pretežno oblačno, mjestimice slaba oborina, ujutro i magla. Temperatura između -1 i 3, na Jadranu od 8 do 13 stupnjeva. Čuli ste vijesti. Tonska realizacija Dražen Kolak, uredila Pija Humski. Viza. Vanjsko-politička izvješća i analize. Dobar vam dan, poštovane slušateljice i slušatelji Vize. U ovotjednom izboru ključnih svjetskih događaja i zbivanja poslušajte. Svi svjetski mediji gotovo iz sata u sat prate razorne požare koji pustoše Los Angeles u Kaliforniji. Izrael i Hamas pristali su sinoć na dogovor o primirju i oslobađanju talaca, a prekid vatre trebao bi početi od nedjelje, objavio je to sinoć katarski premijer Al Thani u Dohi gdje su vođeni pregovori uz posredstvo SAD-a, Katara i Egipta. Dogovor je pozdravio i predsjednik Joe Biden, a na ulicama u Gazi slavili su Palestinci
te u Tel Avivu članovi obitelji izraelskih talaca. U ratu u Ukrajini fokus političke pozornosti svijeta usmjerava se na skore poteze budućeg američkog predsjednika Donalda Trumpa. A predsjednik na odlasku Joe Biden održao je posljednji govor o svojoj vanjskopolitičkoj ostavštini u svijetu. Buru reakcija Trump je ponovno izazvao teritorijalnim pretenzijama prema Grenlandu, Panami i Kanadi. Njemačke političke stranke pojačavaju kampanju uoči izbora koncem veljače. U Venezueli je, unatoč osporavanjima iz oporbe i svijeta, predsjednik Nicolas Maduro započeo svoj treći mandat. Ja sam Dražen Korda, ostanite uz Vizu i ugodno slušanje. Viza.